Erliću, ministru Grliću Radmanu, gospodinu Milasu kao predstavnicima Vlade Republike Hrvatske, naravno predsjedniku Vlade gospodinu Plenkoviću, na jedno izraženo osjećaju potrebe prekogranične suradnje kad su u pitanju Hrvati između dvije domovine, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, u svim sastavnicima našeg hrvatskog identiteta. Tako su otprilike ovih 70 ugovora koji su danas preuzeti o finansiranju 2 milijuna maraka, pokrili čitavo područje Republike Hrvatske, ali tako Bosne i Hercegovine, od Posavine, Središnje Bosne do naše Hercegovine. Nama znači jako mnogo ta povezanost i naravno da poseban poticaj. S druge strane, naša priprema je osposobljena za sve druge projekte pri našem priključenju Evropske unije. Hvala vam lijepo od srca za sve. Hvala vam, hvala lijepo svima. Hvala.